da se nastavi odmah na prošlu raspravu. Ono što je meni upalo u oko jest da je ova rasprava počela u 3 popodne. Jer ja ne vidim, ako vi mislite u HDZ-u da su, i to da premijera nije uopće danas bilo da brani svog ministra. Znači, mi smo vidjeli, kad vi mislite u HDZ-u, da su argumenti na vašoj strani, kako to izgleda. Počinje rasprava ujutro, da vide svi mediji, premijer je ovdje cijeli dan u Saboru i to tako izgleda. Ovako mi izgleda ipak, da ako su argumenti na vašoj strani, što ste stavili raspravu 3 popodne tek? I evo danas, sad je, znači, 10 sati je prošlo, mi dalje raspravljamo, nema ni jednog medija, a argumenti su na vašoj strani. Da. Vidjeli smo mi kako to izgleda kad vi mislite da su argumenti na vašoj strani. Vraćam se. Znači, što se tiče... Kolegice i kolege, pustimo kolegu Tomaševića da kaže što hoće, pogotovo što će mi onda reći da moje vrijeme oduzeto, iako mu stoji vrijeme. Izvolite, kolega Tomašević. Evo i dalje dobacuju, da govorim neistine. Da vi ne govorite neistine, ne znam, jel bi uopće pričali. No dobro, da se vratim na temu. Znači, što se tiče platforme Možemo, za nas su obnovljivi izvori energije ključni za zelenu tranziciju, međutim, u tim obnovljivim izvorima energije dajemo prioritet energije sunca. Zašto? Zato što možemo decentralizirati energetski sustav, zato što možemo lakše imati lokalno vlasništvo, zato što možemo imati manje projekte, više manjih projekata, za razliku od vjetroelektrana, gdje su uglavnom to u pravilu veliki projekti. Drugi razlog. Mi podržavamo vjetroelektrane, za razliku od kolega drugih nekih koji su danas govorili sa desnog strane spektra, mi podržavamo energiju vjetra. Međutim, sve ovisi o projektu i zato i služi procjena utjecaja na okoliš i zato i služi procjena utjecaja na ekološku mrežu. Jer možda kolege ne znaju koji se time ne bave. Međutim, svaki zahvat u okoliš se, znači, onda mjeri utjecaj i odlučuje se da li će se dozvoliti projekt i zahvat iz 3 ključna aspekta. Jedan aspekt je lokacija zahvata, drugi aspekt je tehnologija koja se koristi i treći aspekt je veličina zahvata i kapacitet. Znači, konkretno za energetske objekte gleda se konkretno specifična lokacija, da li je dobra za okoliš ili nije i za prirodu, da li je tehnologija koja se predlaže najbolja moguća za tu lokaciju i da li je isto tako taj kapacitet, ta veličina projekta za tu lokaciju, taj konkretno okoliš primjerena ili nije. I ako nije, odbacuje se projekt. Ako jest, traže se mjere kompenzacije kako da se smanji utjecaj na okoliš i na prirodu. To je cijela poanta. Znači, konkretno, znači, ja potpuno odbacujem tezu da samo smanjenje agregata, jer se ovaj projekt izmijenio, značajno se izmijenio u odnosu na stari projekt iz 2007. Onaj prvi projekt čak i nije imao ni ukupnu istu snagu. Imao je tada imao 110 megavata imao u prvom projektu. Pa piše sve u rješenju, citiram iz rješenja. A onda je kasnije tek išao na 144 megavata, odnosno 142 megavata. Tek kasnije. Međutim, ponovit ću, samo smanjenje broja agregata u ovom konkretnom projektu znači i promjena mikrolokacije svakog tog agregata, znači isto tako povećane lopatice, vjetroturbina, znači viši stupovi, znači isto tako mijenjanje pristupnih putova za oko 10 km, to se piše u rješenju. Sve citiram iz rješenja koje je na stranicama Ministarstva zaštite okoliša. Znači, to ne mora značiti, a ono što ponavljam, baziraju se podaci koji su iz 2007. godine. I to je i udruga Biom rekla u komentaru, da traže glavnu ocjenu utjecaja na ekološku mrežu, pa da se vidi da li taj projekt ima utjecaj ili nema. I ako ima, kako da se taj utjecaj smanji? U čemu je problem bio da se to dozvolilo? Jer je to i ministar Dobrović je i odlučio. A onda je došao ministar Ćorić i rekao sa 4 mjeseca, ne, neće to tako biti. Zašto? Navodno je DORH rekao da će tako nastati šteta za Republiku Hrvatsku. Mene zanima točno kolika bi bila ta šteta, koja bi bila izvjesnost da bi... Jer moglo se pričekati da vidimo šta bi Upravni sud rekao na tužbu i upravni spor investitora. Znači, ono što mi je nevjerojatno, da za takvo mišljenje DORH-a ne postoji nijedan pisani trag. Da se traži da se poništi rješenje koje je prethodni ministar donio, tvrdeći da će tako nastati šteta za Republiku Hrvatsku jer će investitor tužiti za odštetu. I za to ne postoji nijedan pisani trag. Meni je to nevjerojatno. Znači, ponavljam,
Svaki projekt vjetroelektrana se treba gledati za sebe, u smislu lokacije, tehnologije i u smislu kapaciteta, odnosno veličine. I tek tada možemo ocjenjivati da li je za tu lokaciju dobar ili nije, i ako nije, da li možemo kompenzirati nekako te negativne utjecaje.